Kako doživljavaš Mirka Filipovića i njegovu karijeru i da li si ga kao klinac pratio s obzirom da ste bili u borilačkom miljeju obojice zapravo? Mirka sam pratio, sjećam se čak još prije boksa. Ja sam znam da smo se budili i gledali ga i da sam drhtao pred televizorom. I Mirko je jedan od omiljenih sportaša cijele Hrvatske i svijeta. I naravno da sam pratio. Žao mi je što sam upoznao sam ga osobno tek nedavno. I žao mi je što sam na temelju nekih to sam mu i rekao, na temelju nekih ljudi koji su mi dosta negativno pričali o njemu, koji su prije s njim surađivali, imao sam neko loše mišljenje o njemu koje sam totalno promijenio kad sam ga upoznao i to sam mu i rekao, zna on o čem se tu radi. I Mirko je svakako da može biti primjer. Šta drugo reći, čovjek je legenda, napravio sve svojim radom i može biti primjer. Ali pomoglo mu je onih dvije i pol godine boksa, to će i on reći zapravo, jer on je silom prilika, kada mu je bilo zapriječeno ići u Japan, pa je odlučio boksati i nastupao je na nekim jakim međunarodnim turnirima, na mediteranskim igrama i tako. I dvije godine boksa je njemu kasnije jako puno koristilo. On je boksački potkovan i pogotovo ono vrijeme prije onog Pride-u, mislim da je bio superioran što se tiče boksa. Da je bio jedan od boljih boksača tamo. Da, i kad dodaš taj još njegov high kick, lijevi ili middle kick, ti udarci nogom, to ga je činilo čak ono... Da, bio odličan. Vrlo, vrlo teško pobjedio zapravo. Kontrašip i jak ko bik, eksplozivan.